U životu pamtimo samo najljepše trenutke, a to su uvijek oni provedeni u društvu dragih ljudi. Za dobro društvo tijekom cijeloga dana. Gradski radio Belišće. Dobar dan, drage slušateljice i slušatelji Gradskog radija Belišće. Moje ime je Mihael Sučić i pozdravljam vas naravno u ime Muzeja Belišće. Danas ćemo malo progovoriti o jednoj temi koja je zapravo svima nama na neki način zanimljiva, simpatična, pa naravno možemo reći i smiješna, a to su poklade. Prije nego što počnemo govoriti o pokladama, nekim recimo običajima vezanima uz poklade, moramo se malo vratiti u neku, pod navodnicima, prapovijest o pokladama. Pa tako Matija Antun Reljković, prije tih sada već skoro 250-300 godina, naravno između ostaloga i svoje neke perspektive čovjeka, domaćeg Slavonca koji je otišao na školovanje u Njemačku, odnosno u tadašnju recimo zapadni dio Habsburške monarhije, pa i po njemačkim tim zemljama, pošto je onda bilo Sveto Rimsko carstvo njemačke narodnosti, nismo imali jednu Njemačku, nego smo imali skup recimo njemačkih državica i država. On se nakon tog školovanja od nekoliko godina ili ti desetljeća, ovisno što ćemo poimati po time školovanje, dolazi nazad u Slavoniju i naravno kroz svoga satira ili ti divih čovjeka progovara, malo i napada domaće ljude. Znači on ima tu neku recimo dodatnu pamet zato što se vani školovao i vraća se nazad u Slavoniju. I onda između ostaloga napada naravno Slavonce zbog njihovih nekih običaja, pa tako isto govori za poklade, odnosno za te neke vragolije što ljudi rade. Između ostaloga kaže da su poklade baština Bahusovih orgija u kojima bi se smijali onome koji bi se napio i nažderao, a nazivali su toga koji bi se napio ili nažderao da je poklada. Sad dolazimo malo u ovo recimo novije doba, odnosno noviju povijest, znači 19. i druga polovica 20. stoljeća i govorit ćemo o zadnjoj nedjelji poklada, odnosno o pokladnoj nedjelji ili ajde recimo sada u današnje doba češće koristimo tjedan, a ne nedjelja. I sada fokus je naravno na Slavoniji. Između ostaloga, recimo u ovoj našoj centralnoj Slavoniji, taj, znači pokladna nedjelja, odnosno pokladni tjedan se dijelio na nekoliko dana. Između ostaloga, imali smo sramotni ponedjeljak, gdje je zapravo ljudi su govorili da je onda sramota radit, onda imali smo bolni utorak, a to bi značilo onaj koji bi radio na taj utorak bi bio bolestan tijekom cijele godine. Onda imali smo vrtićavu sridu, znači uz rad, ako neko radi na tu sridu, odnosno srijedu, bolila bi ga glava. Onda imamo zadužni četvrtak. Tko radi, bit će dužan tijekom cijele godine. Onda imamo mušićavi petak, ali imamo i zaklopitu subotu. A to bi značilo, onaj tko radi na tu subotu neće moći govoriti tijekom cijele godine ili jednog dijela godine. Onda između ostaloga imamo i otklopitu nedjelju ili ti nedjelju. Znači, tad bi se moglo sve raditi, ali naravno pošto je nedjelja, odmorni dan, ne radi se. U recimo ovom malo istočnijem dijelu Slavonije, ili to čak možemo reći i Srijem, tu onda imamo malo drugačije nazive. Imamo usnosni četvrtak, znači njemu će se, možemo reći, začepiti usta ako će nešto raditi na taj četvrtak. Onda imamo mišji petak, a to bi značilo da se zapravo, ako uzmemo obzir da je to 19. prva polovica 20. stoljeća, onda su ljudi više manje sve radili sa rukama. Pravili su neke stvari s rukama ovako malo u žargonu i to bi značilo, ako bi taj čovjek nešto napravio s rukama, onda bi mu miševi izgrizli recimo to što bi on napravio od platna. Onda imamo otklopitu nedjelju. Uvijek je recimo priredba na tu otklopitu nedjelju, odnosno možemo reći ovako možda u nekom drugom rječniku pod navodnicima, naravno spaljena nedjelja. I naravno dan nakon čiste srijede, odnosno pepelnice, je lakomi četvrtak. A to znači da bi se ljudi tada, jednostavno onda je bilo dopušteno, da se prežderavaju, odnosno da sve ono što nisu pojeli prije pepelnice i naravno posta, da onda mogu sve slobodno pojesti. Kada promatramo, opet vraćamo se recimo na centralnu Slavoniju, svima su zapravo poznati đakovački bušari.
A sad ćemo malo govoriti o đakovačkim, odnosno o toj centralnoj Slavoniji, o šavingerima, odnosno šavingarima ili ti pokladama. Kada promatramo te šavingare, možemo vidjeti neke određene sličnosti sa ovim nekim stvarima koje nam dolaze sa zapada u, recimo, 21. stoljeću. Prvo ćemo malo to objasniti, pa onda, drage slušateljice i slušatelji, sami možete doći do nekog određenog zaključka. Znači, na prostoru centralne Slavonije ljudi koji bi naravno htjeli i krajem 19. stoljeća i tijekom 20. stoljeća išli su u šavingare ili poklade. Oni bi šetali selom kao trgovci svinjama, kao svatovi, kao prosjaci ili kao đavoli ili čak kao, kako su ljudi govorili, kao Turci. Odnosno, ako ćemo gledati malo znanstveno, kao Osmanlije, i pucali bi kandžijom. I između ostaloga tražili bi piće i iće, odnosno piće i hranu. I onda kad bi dolazili od kuće do kuće, govorili bi: u gazda, ja bi išao u sobu, kaži lozinku pa ajd. A onda bi oni odgovarali: ne mogu, zaboravio sam. A onda ovaj njemu, naravno, gazda: ajde unutra. I onda naravno gazda kaže: hoće li me čukac? I ovaj bi rekao: pa imaš i ti zube, pa neću te ja, možeš i ti mene. I sada kad malo gledamo, možemo reći da u Slavoniji smo imali, tu je zapravo neka poveznica, sada ako nas slušaju neki malo mlađi, vide da je ova neka poveznica što su naši preci radili krajem 19. početkom 20. stoljeća ili recimo kroz dobar dio 20. stoljeća, da tu ima neke veze s ovim što se pokušava u današnje doba raditi sa onim Halloween, svakakim događajima i tako dalje. Možemo vidjeti da smo mi itekako imali i puno prije toga Halloweena, početkom 21. stoljeća, da smo imali mi zapravo neke svoje običaje kojima bi se možda mogli na neki način pokušati vratiti. Ali dobro, to je sad nešto što je izvan našeg povijesnog okvira. Naravno, ako se sjećate kada smo pričali o božićnim običajima, i tijekom poklada su postojale neki recimo običaji kada su ljudi pokušavali nešto raditi. Tu imamo opet naravno neka određena praksa koja nije baš u skladu sa recimo stvarnosti, ali ljudi jednostavno, u prirodi je čovjeka i u prirodi je bilo čovjeka i prije tih 50, 100, 200 godina da u to pokušava vjerovati ili zapravo možda i glumi da vjeruje, pa su onda oni znali, kad bi išli tako po selima, znali bi nešto okrvaviti, odnosno zaklali bi neku domaću životinju iz toga razloga da živat ne ugine tijekom cijelog ostatka godine. To je taj isto bio neki recimo običaj. Naravno, svima su između ostaloga poznati đakovački bušari. To su bili narodni običaji vezani uz klanje svinja. Kao maškare su bili obučeni i u narodu su se često prikazivali kao neki recimo zločesti ljudi, odnosno bili su obučeni kao, između ostaloga, kao Turci, kako bi ljudi govorili. A naravno, kao i ovi šavingari, znali su biti obučeni, prije tih sad govorimo o razdoblju prije 50, 100 i više godina, znali su biti obučeni kao trgovci svinjama, zato što ako vratimo se to razdoblje prije tih 100 godina, trgovci svinjama su bili puno važniji faktor u gospodarskom i općenito u svakodnevnom životu, sferi života Slavonije nego što su, nažalost, danas. Kada znači prođe to razdoblje godine poklade, dolazimo do pepelnice, odnosno čiste srijede. A tu ćemo malo imati neku više ovako teoriju, a ne kroz običaje. Između ostaloga, kada gledamo znači Stari Zavjet kao povijesni izvor, možemo vidjeti da je pokora zbog učinjenih grijeha. Zato možemo malo recimo povezati ove poklade, pa što su sve ljudi radili tijekom poklada i onda dođe pepelnica, odnosno čista srijeda. Znači, zbog tih učinjenih grijeha pokora je imala posebno mjesto, a prema vrsti grijeha bili su različiti oblici pokore. Znak pokore bilo je i posipanje glave pepelom, skidanje odjeće, čupanje kose, a kod muškaraca i čupanje brade. Danas je najčešće javno kajanje samo na pepelnicu, koja čuva običaj posipanja glave pepelom, no samo simbolički, kao znak spremnosti na kajanje i pokoru, koja slijedi u razdoblju korizma. Tu
između ostaloga možemo vidjeti, evo sad za naše malo ovako mlađe slušateljice i slušatelje, iz toga razloga ako nekad čujete od svojih starijih, iskusnih suseljana ili rodbine u obitelji, ako čujete da se neko posipa pepelom, evo to dolazi recimo iz tog teoretskog promatranja te naše sfere recimo života. Evo, drage slušateljice i slušatelji Gradskog radija Belišće, ovo je bila još jedna možda opet malo duža pričica o pokladama i o čistoj srijedi, odnosno pepelnici. Želim vam ugodan ostatak dana u ime Muzeja Belišće i u svoje vlastite ime.